Poštovani gledalci, dobro večer. Demokratska Narodna Republika Koreja ili Severna Koreja predmet je najvećih medijskih manipulacija u zadnjih 10 godina. O tom narodu i o toj državi izrečeno je svega i svačega u zapadnim medijima. Dakle, narod i ta zemlja prošli su zapravo kroz sve ono što su prošli Srbi u Republici Srpskoj i građani Srbije. Zapravo, znači, od ekonomskih blokada, diplomatske izolacije, preko medijskih satanizacija i raznih vrsta neistina izrečenih pre svega u zapadnim medijima. Da li je baš sve to tako i koja je prava istina o Demokratskoj Narodnoj Republici Koreji, odnosno Severnoj Koreji, pokušao sam da utvrdim kroz 8 dana boravka u toj zemlji. Naravno, ne pretendujem da sam sve video i da sam apsolutni vlasnik istine, ali i ono što sam video za ti 8 dana dovoljno mi je da zaključim da ono što se piše i tvrdi o Severnoj Koreji u zapadnim medijima zapravo nije istina. Evo Pjongjang, panorama sa 31. sprata hotela Pjongjang. Nacionalni stadion koji prima 120.000 gledalaca. Univerzitet koji se zove po osnivaču Demokratske Narodne Republike Koreje Kim Il-sungu, generalisimusu, i ovo je centralni muzej u okviru tog univerziteta, dakle univerzitetski muzej. Inače, univerzitet broji, ima oko
18.000 studenata svih profila, ovdje su svi fakulteti zastupljeni, posebno tehnički. I kad pogledate ovu elitu naučne inteligencije koja se ovdje školuje, onda nije ni čudno što Severna Koreja ima atomsko oružje. Veće odmaralište u Wonsanu.
of the country. Do tara, Sungboi, Tobukboi, Inminboi, Songsron Kiriso, Yoksai Kirin, Songchipun Sadokito Manal Dolchon, Young Toksonin Gurian, Urin Shilishmi, Om Pangzane, Tanam Chiran Gaunde, Yorigum Tongedri, Yipundangan, Shongyongunde, Songyuazong Yonmur Poyotumio, Pangzane, Yipzangago is Nida. Shinanidan, Kunari Yolyong Shige, Kamyoko Hanidel Polomio, Kunzange Kurosan Yolyong Tongde. Polikubolsu, Songubek Sashi Palyon, Yul Padi Chinenden, Tosuninguni, Tot Yolyong Shigan, Limini, Hangil Mudan Tudinge, Yongansurun Shunyong Tong Yobadan, Kamyokan Tongyukunde Kajige de Summer, On Sisane Sanpon. 깊은 역사적 사변이었으며 하늘 땅을 칭감한 그날의 웅천 만세 소리는 정주적 혁명 무력의 장건자이신 위대한 수령 길성 동지를 우러러 정치 조선인이 터친 다없는 감사의 분출이었습니다. 철수위인들의 뜨거운 축복을 받으며 열병 광장을 누비어 나아간 정규 무력의 첫 세대들은 지난 저국해방전쟁에서 제국주의 연합세력을 때려부시는 분열의 전승 신화를 창조하고 바로 이 승리거리에서 성대한 열병식을 진행함으로써 탁월한 용장의 손길 아래 자라난 조선인민군의 영적 희생과 불패 위엄을 온 세상에 쉽게 과시했습니다. 신영무력 건설사에 빛나게 아로새겨진 위대한 수령인의 만고불멸의 업적은 조선인민군을 최종의 혁명강군으로 강화발전시키시어 제조선의 존엄을 만방에 떨쳐주신 희세의 전철명장이신 위대한 장군님에 위하여 더욱 찬연히 빛을 뿌리게 되었습니다. 불빛 쏟아지는 전화의 날 만경대 가문의 유산인 총대를 혁명의 바통으로 넘겨받으시고 조선인민군 군정 용예기병대를 사열하십니다. 정참모부 국민무력성 지휘소문들과 대교납대장들이
것 아니겠습니까? 그렇습니다. 총리하는 최고 영도자 동지, 그는 끝없이 봉용하는 이 조선의 모든 광대한 힘도 영원한 승리의 기치이십니다. Deca u ovom kampu, dakle, imaju na raspolaganju i kompjutere. Severna Koreja ima vlastitu proizvodnju kompjutera. Dakle, ovaj kompjuter ovdje u ovom internacionalnom kampu za decu je proizvod severnokorejske elektronske industrije, a mališani su ovdje naprosto ludi za igrama na ovim kompjuterima. Ovo je restoran, dakle, gdje se deca hrane. Istovremeno može da primi 600 mališana. I kažu da u Severnoj Koreji nema hrane. Evo, deca mališani ovdje mogu da kupe kad god hoće sendviče, kolače, tu su i sokovi. A ovdje deca slave rođendan. Ovaj razred ovdje se uči za kuvare. Dakle, svi ovi dečaci bit će jednog dana kuvari.
hodniku dečjem odmaralištu u Vonsanu. Evo kako se deca uče da skijaju, dakle ovo je čas obuke, teoretske obuke u skijanju. Ovo je učitelj skijanja i ovde se kriju moguće eventualni olimpijski prvaci u skijanju Severne Koreje. U dečjem kampu u Vonsanu ovakva dvorana, bioskopska dvorana, 1000 mesta. Ovo je stadion od dečjeg odmarališta ovde u Vonsanu. Pa, boga mi, ovakav stadion bi poželjela i Crvena zvezda, barem kao pomoćni stadion. Znači, deca ovde mogu da igraju fudbal na pravoj travi. Ne samo fudbalski, nego i atletski stadion. 산 천경에 바라보니 이 장수의 적을 물리친 것이라 또 따와라 조정 탈세 지리런 옛자치 구보를 보나 Deči stadion sa reflektorima za igranje po noći. 거리는 짝을 치우 저 산으로 가며 깨거리여
사냥을 나간다. 훌륭 훌륭 약불이 사냥을 나간다. 강원도라 금강산으로 꿈 사냥을 나간다. 망군대 장군봉 두령담을 넘어 비로봉 꼭대기 등도하자. 까꿀이 한 마리 부르릉 하니 내 마무리 놀러 사냥을 나간다. 우리 사냥을 나간다. 울려 울려 우리 사냥을 나간다. učionica u bolnici, dečoj bolnici ovde u Pjongjangu, gde deca koja se leče kada su ovde pohađaju i nastavu, dakle, imaju svoj školski razred. I njihova učiteljica. Iz 11 provincija Severne Koreje, ovde u ovoj bolnici, preko ovog punkta, preko, dakle, TV ekrana, roditelji mogu da kažu lekarima ove bolnice koji su simptomi bolesti njihovog deteta i odavde im se daju prve upute, pre nego što se transportuju do ovog medicinskog centra. Očna bolnica u Pjangu, direktorka je izišla da me pozdravi. Vrlo moderna arhitektura, vitraž u obliku ljudskog oka. Arhitektonski fakultet u Pjongjangu je vrlo popularan. Sudeći po linijama modernih oblakodera, zaista imaju mašte. I ovdje možete da izaberete naočare svih svjetskih marki. Ovde možete da kupite i Carrera, i Porsche, i Adidas, sve moguće svetske marke. Cena je otprilike iste kao i u Srbiji.
kladionice možete da kupite neku priručnu hranu i piće. I sada mi biraju mantil za obilazak kočne klinik. Bez mantila ne može da se obilazi klinika. Evo ovde ljudi čekaju za pregled. Sve ove usluge u očnoj bolnici, inače medicinska briga u Severnoj Koreji je potpuno besplatna. Su mame sa decom ovde u, dakle, u poliklinici, kliničkom centru, očnom kliničkom centru u Pjonghengu. Dakle, mame kada vedu decu ovde na pregled, one su zajedno s njima. Gradski saobraćaj sa tramvajima i autobusom. Udinim pomčange vi, čotari bićimjun bići, kojangcip sengari, čmogutirira su, erupa čokuna vi, sompaga na. 3번 쉰돌솔 맞으며 1995년 10월 10일에 태웠어요. 바스코시에 빌리에스 스리냐스. 소리 위대한 김일성 부총리께서는 1945년 10월 10일에 저서 노동당 창건하셨습니다. 우리 인민들은 저서 노동당을 창건하시고 진정한 오모니 당으로 강화 발전시키신 위대한 김일성 부총리님과 김정일 동지의 당군 소록적을 길이 전하기 위해 이 탑을 세웠습니다. 오 spomenik radničkoj partiji Severne Koreje. Partija je u Severnoj Koreji sve i ništa bez partije. Što bi rekli neki naši nekadašnji komunisti, sve je u kadrovima. Okej,
Kod nas u nekadašnjoj Jugoslaviji simbol socijalizma, komunizma je bio Srp i Čekić. Severnokorejanci su Srpu i Čekiću dodali još i olovku ili pero. Tako da je to kod njih simbol. Dakle, imamo radnike, seljake i naprednu inteligenciju, što bi rekao drug Tito. Kumbamiyo ljudi svaki dan se preveze sa dve glavne linije metroa u Pjongjangu. Oh,
metrostanica u Pjongjangu liči na moskovske stanice metroa. Pa i građana je po uzoru na moskovsku. Market u Pjongjangu. Supermarketu kupujem hranu za prijatelja, a kažu nema hrane u Severnoj Koreji, vladi u Severnoj Koreji, a ovaj supermarket ima praktično sve. Vidit ću koliko košta ova puna kolica. Dakle, ima tu mesa, salame, šunke, piva, jogurta, cijela jedna plastična folija votke, konzervi, hleba, voća, cigareta, testenine.
Dakle, sve ono što sam imao u kolicima, platio sam oko $50. Odnosno 50 €. Pyongyang City, tako ga zovu. Dakle, centar grada. I evo kako to noću izgleda. Kažu, ne smije se slikati Pyongyang ni danju ni noću. Kao što vidite, može. Ova reka ovde je Dedong, dakle to je staro ime za prestonicu Severne Koreje. Dedong. Druga reka ovde je Botong, ali ona mnogo manja. Evo kako izgleda kafić u Pyongyangu, glavnom gradu Severne Koreje. Znači, kapučino, kafa, sve vrste pića, od vodke do viskija. Sada će komrad drug Kun pokazati šta se sve u ovom kafiću može da jede. Znači, tu je... Okay. Please. This is... Pizza? Pizza. Yes, ham pizza. Mm. And cappuccino, coffee, cappuccino, tea, juice, cream, cocktail, and others. Pizza. Mm. Dessert and how can I say it was hors d'oeuvre. Hors d'oeuvre. I moj prijatelj, gospodin drug, komrad Hun. The big stars, but we have only one star, yeah. Which is big. It is called Kim Jong-un. We are very fond of our final victory. Victory, yeah.
Dakle, to bi bilo to. Ono što se tvrdilo i što se tvrdi u zapadnim medijima da je Severna Koreja na kolenima, ispostavilo se da nije baš tako. To je zemlja koja je danas nuklearna sila, koja ima raketno-nuklearni kompleks potpuno zaokružen, zemlja koja je suverena u svom odlučivanju i koja ne da na sebe. U sljedećoj emisiji imat ćemo priliku da vidimo kako je Severna Koreja zarobila američki ratni špijunski brod pre tačno 50 godina. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i doviđenja za 14 dana.